Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Pripremite se za vladavinu Škorpije od 23.10. do 22.11. jedno od najdubljih razdoblja u godini. 23. oktobra očekujemo vladavinu Škorpije, vrijeme u kome smo pozvani na transformaciju i tranziciju u područjima naših života. Prelazimo iz zračnog znaka Vage u vodne domine Škorpije. Svi mi imamo moć transformirati svoje živote i sebe u bilo kakvom trenutku, ali pod snagom sunca u Škorpiji još smo više vođeni i podržani. Dok sunce boravi u Vagi, fokus je na našim odnosima s drugima, ali dok sunce bude u Škorpiji, još uvijek ćemo se fokusirati na naše odnose, samo će tema biti malo drugačija. Dok je fokus posljednjih nekoliko sedmica bio na odnosima s drugima, fokus će se sada prebaciti na odnose sa samim sobom. Svake godine kada sunce uđe u znak Škorpije, potičemo se na ponovno rađanje i obnovu. Svuda oko nas možemo vidjeti majku zemlju kako radi isto, pogotovo kao da nas inspiriše da promijenimo svoje živote kako bismo se pripremili za sljedeće poglavlje koje nas očekuje. Pod suncem u Škorpiji svi smo pozvani skinuti svoju kožu i ponovno se roditi. Također smo pozvani da priznamo ritam i cikluse života. Samo Škorpija je znak koji predstavlja transformaciju i metamorfozu, ali ova vladavina donosi i pomrčinu sunca. Pomrčine su uvijek moćni portali transformacije i predstavljaju pomak ili kvantni skok u našoj razini svijesti. Život ima tendenciju da poprimi drugačiji ton kada prolazimo kroz pomrčine. Sezona Škorpije vrlo je osjetljivo i intuitivno vrijeme u kojem stvarno možemo poboljšati svoje psihičke darove. Energija za promjene, transformaciju i uzdizanje na višu razinu svijesti također je jaka i možemo je koristiti za putovanje u više dimenzije i primanje darova od duhovnih bića. Ova energija se dodatno pojačava kako prolazimo sa oktobra na novembar 31.10. Veo između dimenzija postaje tanji i ovu energiju osjećamo početkom novembra. Novembar također donosi niz snažnih numeroloških kodova koji su usklađeni s vibracijama anđela i duhovnih vodiča. Energija Škorpije također nas potiče da uđemo unutar sebe i razmišljamo o tome gdje smo bili, ko smo i ko smo postali. To je vrlo reflektivno vrijeme i ono u kojem se možemo osjećati osjetljiviji na ritam našeg životnog putovanja. Također se možemo osjećati više u kontaktu sa svojom sinovitom stranom ili se konačno osjećati dovoljno hrabrim da istražimo stvari zbog kojih se osjećamo ranjivima ili se bojimo gubitka kontrole. Kad nismo u ravnoteži tokom sezone Škorpije, može postojati sklonost manipulaciji, pretjeranoj kontroli ili obrani, ali sve dok ostajemo vjerni onome što jesmo i suočavamo se sa svim emocijama koje izviru iznutra, trebali bi biti u stanju napraviti ogromne skokove i pomake u svijesti. Sada možemo napraviti promjene i stvoriti pomake u našem ponašanju i misaonim procesima. Dok sunce boravi u Vagi, fokus je na našim odnosima s drugima. Ali dok sunce boravi u Škorpiji, još uvijek ćemo se fokusirati na naše odnose, samo će tema biti malo drugačija. Dok je fokus posljednjih nedjelja bio na odnosima s drugima, fokus će sada se prebaciti na odnose sa samim sobom. Ne
možemo biti u vezi punoj ljubavi ako ne volimo sami sebe. Ne možemo biti cjeloviti s drugima ako nismo cjeloviti u sebi. Ovaj prelaz iz energije vage u energiju škorpije pomoći će nam da shvatimo i omogućit će nam da sagledamo stvari na dubljoj razini. Naši odnosi su nam doista poput ogledala. Kad god postoji problem ili sukob, to je često zato što je ta osoba probudila ili aktivirala nešto u nama što treba iscijeliti. Ljudi stalno ulaze i izlaze iz naših života, povlačeći naše okidače ili čak pridonose stvaranju novih. Iako ne treba tolerisati da se prema nama loše postupa, upravo su ti ljudi često naši najveći učitelji. U energiji škorpije možda je vrijeme da razmislimo o tome kako smo svjesno ili podsvjesno doveli do stanja onoga što je pred nama. Naše misli ne stvaraju uvijek našu stvarnost, ali one doista oslikavaju našu stvarnost i mogu nam onemogućiti da vidimo istinu. Pod utjecajem energije škorpije, istina je predodređena da se uzdigne i udari nas na način koji vodi do transformacije i dubljeg razumijevanja sebe. To nije nešto što se može prisiliti, već je to nešto što treba promatrati tokom cijele sezone. Dok završavamo posljednji mjesece ove godine, možda će vam pomoći da se zapitate, čak i ako ono što se odvija u mom životu nije ono što želim, može li biti ono što trebam? Kako biste počastili sezonu škorpije, provedite vrijeme u tihom razmišljanju, poštujte cikluse smrti i ponovnog rađanja u vlastitom životu, meditirajte do viših područja svijesti i budite sigurni da koristite ovu energiju da transformišete područja svog života koja žute za promjenom. Nemojte se bojati pustiti mrtve stvari da odu, jer će one osigurati novu energiju za vaše veliko ponovno buđenje. Atma HR, obrada treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.